Tomaševića koji nažalost nije mogao samo zbog drugih obaveza, ali tema kada su učenici u pitanju, kada je obrazovanje u pitanju su apsolutno prioritetne i najbolje. Što reći kada ste zadnji govornik, a sve su prije toga rekli drugi, osobito naša draga ravnateljica i domaćica u školi, kolege iz policijske postaje i tako dalje. Sigurnost. Naravno, sigurnost je najvažnija. Ovi današnji učenici koji su tu, koji će nam pokazati sve što znaju, što su naučili sa svojim nastavnicima, sa svojim profesorima, zaista mogu biti ovdje primjer svima. Ja vjerujem da sva stečena znanja, svoje vještine mogu samo prenositi dalje, svoje braće, sestrama, susjedima, prijateljima, a sve kao vodi raznim projektima i pješaka i ostalih. Stoga hvala.